Grad Novalja na otoku Pagu, latinskog imena Navalis, u prijevodu pristanište, bio je prema pronađenim arheološkim ostacima početkom naše ere značajna luka na putu od južnog Jadrana prema antičkom gradu Aquileji, u blizini današnjeg Trsta. Iz tog vremena, jedan od najznačajnijih ostataka je antički vodovod, sagrađen u 1. stoljeću u doba Rimskog carstva, a služio je za napajanje mjesta pitkom vodom, za potrebe keramičkih radionica i za opskrbu brodova koji su navraćali u luku. Unutar gradskog muzeja u Novalji, koji čuva dio kulturnog i etnološkog nasljeđa, nalazi se antički vodovod, u narodu zvan Talijanova buža. Ovaj jedinstveni rimski akvadukt predstavlja jednu od najvećih vrijednosti i najznačajniju arheološku baštinu otoka Paga. Uronjen duboko pod zemljom, na površini gotovo nevidljiv, čuva svoju tisućljetnu priču. Tunel je u potpunosti izdubljen ljudskom rukom u živoj stijeni. Njegova dužina od današnjeg ulaza do zarušenog dijela na Ilovaču iznosi nešto više od 1 km, točnije 1042 metra. Širina kanala iznosi oko 60 cm, a visina oko 180, mada je mjestimice i manja, oko 120 cm. Kako bismo shvatili važnost ovog objekta, bitno je upoznati povijest gradnje. Trebalo je najprije obilježiti trasu na površini, označiti ulaz i izlaz, odrediti mjesta za otvore, te istovremeno kopati na više mjesta. Vodovod ima 9 nadzemnih otvora, koji su izgrađeni za potrebe probijanja tunela. Ovisno o konfiguraciji terena, otvori su visoki od 5 do 44 metra. Najprije su se kopali vertikalni otvori s kojima se dolazilo do željene dubine, te se onda kopalo u 2 smjera, vodeći računa o padu cijele trase kako bi voda mogla sama doticati. I danas su na zidovima stijena vidljivi tragovi kopanja tunela, pa možemo odrediti mjesto gdje su se kopači tunela spojili. Samo je na jednom mjestu između 6. i 7. otvora došlo do značajnijih promašaja između kopača, dok su sve ostale točke spajanja poprilično točne. Svi otvori su pravokutnog oblika, osim trećeg koji je kružnog oblika, a u njihovim se zidovima i danas vide utori za vrhove stopala namijenjeni ulasku ili izlasku iz podzemnog kanala. Zna se da su se kopači, ručno probijajući kanal, orijentirali jedino pomoću zvuka. Ponegdje su na vrhu kanala vidljive nakupine kalcita i kapljice sa stropa oblikovane u sige, kao vječiti podsjetnik na nedokučive zakone prirode. Fascinantno je da su bez modernih instrumenata koji su nam danas poznati, graditelji iskopali tunel u živoj stijeni koji cijelom dužinom ima lagani pad. Vodovodu se tijekom vremena zagubio svaki trag. Priča se kako je tijekom prve polovice 19. stoljeća u njega propalo neko dijete, a dok su ga mještani vadili, otkrili su pod zemljom impresivan kanal. Prvi istraživač vodovoda bio je novaljski župnik, Don Ante Bonefačić, koji u župnoj kronici iz 1910. godine pisao o tom objektu. Njegovi zapisi pružili su dragocjene podatke o antičkom vodovodu, a neke od njegovih bilješki, uključujući i njegov potpis, trajno su zapisane na stijenama vodovoda. Početkom 20. stoljeća austro-ugarska vlast stavila je tunel u uporabu. Duž cijelog tunela bile su postavljene cijevi i cisterna u koju je voda dolazila s izvora Škopalj pomoću crpki koje je pokretala vjetrenjača, te cijevima do Novalje. Međutim, udari bure ubrzo su srušili vjetrenjaču, te je vodovod opet napušten. Tko je i iz kojih razloga gradio ovaj impresivan objekt, točno se ne zna. Jedino je sigurno da je građen u doba jake rimske države u vrijeme njene stabilnosti i prosperiteta. Krajem antičkog razdoblja vodovod gubi svoju funkciju i za njega se nije znalo sve do 19. stoljeća, kada je ponovno otkriven i danas predstavlja neprocjenjivo bogatstvo kulturnog nasljeđa.
U Gradskom muzeju Novalje izloženo je preko 2000 godina staro, čitavo antičko drveno sidro, otkriveno u podmorju na području Caske. Antičko sidro, čija je dužina u očuvanom dijelu 160 cm, jedinstven je nalaz u Hrvatskoj, a izuzetno je rijetko i na Sredozemlju, jer se obično pronalazio samo njegov metalni dio.